Ясно, но това е интервенция жива. Това да изпуши имам више пациента, за което се надявам да бъде успешно излъчена из интензивна неги COVID болница. Ако да... Не знам како да вам дадам прецизни казвам. Ние сме радили свой посол, на што знаме да радим, значи радили купотки в основни животни функции. У почетку не било некој резултат, тежки пациенти са оплодирали. Тоа сигурно оставило болтовите на комплетни лекарски тимове, да. Никога са ким се разговарал, ние е много ситуация. Али, за някой по-насно мога да кажем да стане малко време да му причам, да очекваме един пал се вече не вкусно. Za sve je sigurno potrebno vreme. Ono što me interesuje, da imunitet i godine starosti, u kojoj meri su uticale na to da se pacijent oporavi, odnosno da egzitira. Što se dobro tiče, naš hranani pacijent koji je, nažalost, preminuo je 98. godište bio. Nekako smo bili uznaneseni, pričom da to vjerovatno pričom zutavilo da bolest nam pada stare i ljude sa podruženim bolestima i da, nažalost, ono je umrlo od COVID-a. Međutim, u našoj priči nije baš tako bilo. Dok se nije javio gerontološki centar u Nišu, malo je bilo starih pacijenata. Vjerovatno su oni bili najdisciplinovaniji i slušali preporuku kriznog štaba Republičkog. I bilo je jako malo starih ljudi koji su bili teško oboljeni na intenzivnoj nezi. Nažalost, dominiralo je radno sposobno stanovništvo i ljudi 60 pa i 70 godina. Odnosno, rođeni 60 i 70 godina. Tako da, od trenutka dok virus nije ušao u neurologski centar, mi nismo imali puno starih pacijenata. Imali smo ljude srednjih godina, pa kažem, najmanje je bilo 98 godišnje. Nažalost, taj dječak je bio prilično krupan, prilično bolestan i pokazalo se da je to jedan od mnogih presudnih faktora u proživljavanju oboljelih od COVID-a. Ljudi takve konstitucije su stvarno ugrožene u konkretnim situacijama.